Dame i gospodo, čija je Zehra? Moja. Čija je Zehra? Moja. Prvi penali, penali. Pobjednik, pobjednik Zehra i Glavuča ova ovdje što je Subaš izjebao i nema od ništa, ali... Važi penali s pivom. Ej, važi s pivom. Ova ne važi penali s pivom. Ej, deda je rekao lijevom nogom, lijevom nogom, lijevom, lijevom, lijevom. Deda, s druge strane. Ti je žutaš to? Lijevom. Ovdje u ženi ne smije niko da go. Djeco, goni gore! Mine se, 1-1, 0-0. Pucati od žene i ljudi, pucaj nako. Još ovu partiju i ništa više. Djede, volim ti si rabar vakar, hajde. Mojede, lijevom nogom. E, nije dobro na liniji, joj, odbrani. Bravo ti ga dobro. 0-0 i dalje, i dalje je neizvjesno. I dalje je neizvjesno. Kakva je ovo odbrana bila? Paš piju po goćemu. Kaže, gađaj mu pivo! Gađaj mu pivo! Dobro! Evo! Kakva parada! Kakva parada, da li je to moguće? Moguće je sve jeboga! Još po jedan! Još po jedan! Još po jedan! Mukli, Mukli! Da li je to ovo? Ovo je dodavanje, ljudi su odbojke igre. Ne smije niko Zehre. Ne smije neći niko Zehre, ljudi. Sad ga deda! Sad ga deda! Sad je deda! Sad je deda! Puši! Puši! Joj, ljudi! Kakva kontra! Gotovo! Ničija! Ne mogu da vjerujem ničija Zehra. Ja bi ljudi da se oni malo odmore. Nek se malo odmore pa ćemo kasnije drugu ruču. Šta ti kažeš ovi penali? Slabo, a? Pa ne, ovo je presiravanje što tiče. Što? Pa ne smiju nijedan da daju gola. Boje se žena. Jel de? Pa jabo. Ja tako mislim, ja mislim. Jel de? Pa to je namještaljka čista, bolan Mamed, najmano kula. A i onaj Čaza. I Čaza isto u bolan. U Čaza preko dvije lijeve. Rekao sam ja da će oni izvodit nešto. Eno i sjede zajedno piju. Eno vidiš, vidiš. Onaj se boji Merime, onaj Sene. Vidiš. Ali drugi put predlažem nagradu kao... Da ih odmaknemo bijelu liniju, nek jači odraz bude. Drugo mjesto kao nagradu u drugom krugu. Volimo, volimo. Ko gled uzeo dres da se vrati gdje je bilo. Ko Bojana u Bojanove. Ne, ne, druga serija će biti zanimljivija, ja vam obećao. Ja mislim, moja je Zehra ili je nerešena. Ja ipak mislim da će Zehra biti moja. Dođe šta, nešto vam ovamo dobacuju da nećete nijedan Zehri. Kaže ovaj se plaši Sene, ovaj Merimi. Ne, tu ima malo isti. Nada je djeda Čojo, bio i ostao Čojo. Šta to znači? Nek ti prevede i Mohamed. Šta to znači, Mohamede? Ja moram priznat da ne smijem Zehru. Ja moram biti moram. Ja je priznajem. Deda je uvijek Čojo bio i ostao je. Šta priznaješ? Ko svoju zakinuti, jel? Šta je priznaješ? Da je moja Zehra. Tako, brat, svaka ti čast. Evo ti ruka za to. Svaka ti čast. Ja ne smijem. Eno, Mohamede, dobro, ovo je dobro kada je priznao. Da vam nešto kažem, onda gotove sve dileme. Gotove? Ne, idemo mi u drugi krug. A što? Tradicija ostaje, tradicija nek ostane. Vaši se, a moja je Zehra. A dobro, ješ tvoja Zehra, ali on kaže da ti priznaje Zehru. Priznaje ja. Ne, ovo je često povučen, ja sam nestabilna ličnost povučen. Znači, kasnije opet. Možda sam čuva za drugog koga možda. Možda je ovo sve kamuflažno. Ovo je taktika, jel da je ko na pokeru? Pa, neću ništa. 3-1, znaš. Prvo ideš tri, pa onda ideš jednu. Pa jednu kako treba. O, čaze, svaka čast. Ti si pokazao da imaš mu, snagu. Evo naši igrači, da pridružio nam se. Pridružio se Raško. Ništa, vidjet ćemo u drugom krugu. U drugom krugu vidjet ćemo. U drugom krugu će da riješi dilema. A ne malo ljub popi.